Obožavaš dugodlake mačke? Ako je tvoj odgovor da, tada će te lista top 10 najljepših dugodlakih mačaka naprosto oduševiti. Zašto? Moja mačka je najljepša, zasigurno će se s ovime složiti većina vlasnica i vlasnika mačaka. Međutim, ipak postoje određene pasmine mačaka koje se ističu kao kraljice dugih dlaka, a posebno one najljepše na top 3 mjesta liste. Prije nego krenemo s listom, ako ste novi posjetitelji na kanalu, pozivam vas da se pretplatite i kažete drugim ljubiteljima životinja da učine isto. Pogledajmo sada listu top 10 najljepših dugodlakih mačaka na svijetu. Na 10. mjestu liste nalazi se turska van mačka. Ova umiljata slatkica ima jednoslojnu dlaku svilenkaste teksture. Lako je održavati jednim tjednim četkanjem, svakako plus, zar ne? Linja se vrlo malo, osim za vrijeme proljeća i jeseni kada stara dlaka ispada, a dođe nova. Starije mačke mogu imati poteškoće u temeljitom njegovanju, pa je dobra ideja češće ih češljati. Njihova je dlaka otporna na vodu, zato se možete radovati što su kupke rijetko potrebne. Tursku van mačku dobro je držati u zatvorenom prostoru kako bi je zaštitili od bolesti koje prenose druge mačke, napada pasa i drugih opasnosti s kojima se suočavaju mačke koje izlaze van. Zašto je ova mačka u top 10 najljepših? O njihovoj ljepoti svjedoči i činjenica da se često savjetuje ove mačke držati unutra upravo zato što vlasnici koji ih puštaju van također riskiraju da ih ukrade netko tko bi želio imati tako lijepu mačku, a da je ne plati, što je vrlo čest slučaj. Na 9. mjestu liste nalazi se turska angora mačka. Turska angora mačka je šarmantna i elegantna pasmina mačaka koja je osim predivnog izgleda i vrlo inteligentna. Ona također ima jedan sloj dlake kojega je lako održavati, a također se linja izuzetno malo. Krzno ne postiže svoju punu duljinu sve dok mačka ne napuni otprilike 2 godine. Turska angora mačka najpoznatija je po svom dugom, finom i slivenom krznu koji, kako se čini, blista dok se mačka kreće. Možda mislite da je angora čista bijela, ali može biti i mnogih drugih boja i uzoraka. Dugi rep kreće se od široke baze do uskog kraja. Je li ova mačka dobra za djecu? Angora koja je dobro socijalizirana je ugodna za djecu, što je čini dobrim izborom za obitelji koje će nadzirati djecu kako bi bili sigurni da lijepo maze ljubimca i ne vuku mu krzno ili rep. Na 8. mjestu liste nalazi se sibirska mačka. Ova zaigrana ruska ljepota dobrog srca izmami osmijeh čak i kada imate najteži dan. Vrlo je odana mačka i svakodnevno vam pomaže sa svim vašim aktivnostima, nije li to slatko? Njezin sibirski debel i trostruki kaputić treba četkati ili češljati nekoliko puta tjedno da se spriječe čvorovi i zapetljanost. Sezonski se linja u proljeće i jesen, a možda ćete je za to vrijeme trebati češće njegovati. Podlaka se zadebljava u hladnom vremenu, a krzno dolazi u svim bojama i kombinacijama boja s ili bez bijele boje. Je li potrebno okupati sibirsku mačku? Kupka je rijetko potrebna, što je dobra stvar jer je krzno vrlo vodootporno. Naime, može biti teško namočiti sibirsku mačku dovoljno da je šamponirate. Tako dakle, možemo reći da je ova divna mačka dovoljno velika za duplu dozu ljubavi. Na 7. mjestu liste nalazi se perzijska mačka. Perzijske mačke tihe su i slatke, a potiču iz Irana. Kako se brinuti za ovu mačku? Najvažnija stvar koju trebate shvatiti u brizi za Perzijance je potreba za svakodnevnim dotjerivanjem. Taj dugi, lijepi kaput ne ostaje čisti lijep sam od sebe. Mora se nježno i temeljito češljati i četkati svaki dan, a dobra ideja je i redovito kupanje, barem jednom mjesečno. Perzijska mačka ima karakterističan izgled, velika okrugla glava te iste takve oči, kratki nos, puni obrazi i male uši sa zaobljenim vrhovima. Glava je potpomognuta kratkim debelim vratom i varljivo čvrstim mišćavim tijelom. Noge Perzijanca su kratke, debele i snažne s velikim okrugovim i čvrstim šapama. Rep je kratak, ali proporcionalan duljini tijela mačke. Duga, debela i sjajna dlaka s finom teksturom upotpunjava izgled Perzijanaca. Na 6. mjestu liste nalazi se ragdoll mačka. Većini ljudi vrlo poznata, plavolika ragdolica teško može proći nezapaženo s obzirom na divnu dlaku koja nikog ne ostavlja ravnodušnim. Ragdolino umjereno dugačko krzno ima malo podlake, što znači da je manje vjerojatno da će se linjati, ali to ne znači da mačke ne trebaju dotjerivanje. Češljajte ju 2 puta tjedno češljem od nehrđajućeg čelika kako biste uklonili mrtvu dlaku koja može uzrokovati zapetljavanje. Pazite da temeljno češljate krzno na nogama, posebno tamo gdje se noga susreće s tijelom.
one su među najvećim pripitomljenim mačkama, a neke teže i više od 9 kg. Izuzetno flafaste mačke, zar ne? Ragdoll mačka ima svijetlo tijelo s tamnim licem, nogama, repom i ušima. Koliko je potrebno da Ragdoll mačke dosegnu svoju punu veličinu? Ragdoll ne dostiže svoju punu veličinu i razvoj dlake sve dok ne napune 3 do 4 godine. Na petom mjestu liste nalazi se himalajska mačka. Poput Perzijanaca, himalajska je mačka također tiha, poslušna i simpatična. U svemu, osim uzorku dlake, himalajci dijele perzijski slatki izraz i meke okrugle linije. Himalajska mačka ima veliku okrugu glavu, velike oči, kratki nos, pune obraze i male uši sa zaobljenim vrhovima. Je li briga za ovu mačku ista kao i za perzijsku? Odgovor na ovo pitanje je potvrdan. Himalajske mačke zahtijevaju istu količinu ljubavi, četkanja, pažnje i kupanja, a zauzvrat će vam dati još više ljubavi i odanosti. Za razliku od perzijske i egzote mačke, oči himalajske mačke imaju samo jednu boju, duboko, živopisnu, plavu. Na četvrtom mjestu liste nalazi se Maine Coon mačka. Prva stvar koja padne na pamet kada čujemo riječ Maine Coon svakako je veliki. I to je istina, vjerovali ili ne, rekord za najdužu kućnu mačku na svijetu pripada Maine Coonu koji je narastao više od 1,2 metra. Naravno, njihova veličina samo je jedna od mnogih drugih predivnih karakteristika ove divne pasmine poput prilagodljivosti, ljubaznosti, privrženosti i inteligencije. Pa tko ne bi ovog diva megog srca volio imati kod kuće, zar ne? Oni ne dostižu svoju punu veličinu sve dok ne napune 3 do 5 godina. Maine Coon ima svilinkastu teksturu dlake koju je potrebno redovno njegovati 2 puta tjedno češljenjem kako bi se uklonila mrtva dlaka i distribuirala kožna ulja. Korisni alati za njegovanje uključuju češalj od nehrđajućeg čelika za uklanjanje zapetljaja. Maine Coon su strpljive mačke, ali nevoljno im se dlaka vuče baš kao kad i vas netko vuče za kosu. Okupajte Maine Coon prema potrebi u rasponu od nekoliko tjedana do svakih nekoliko mjeseci. Ako im se dlaka osjeća masnom ili im krzno izgleda ljepljivo, potrebna im je kupka. Slijede top 3 najljepše dugodlake mačke na svijetu, pa krenimo! Na trećem mjestu liste najljepših dugodlakih mačaka na svijetu nalazi se norveška šumska mačka. Ova druželjubiva i nježna mačka divan je član obitelji s obzirom na to da izuzetno voli djecu, ali ne zahtijeva konstantnu pozornost. Norveška šumska mačka karakteristična je po svom dugom, gustom, lijepom krznu i velikoj veličini. Glava joj ima oblik trokuta, usmjerena je prema bradi, a zadnje se širi sa svake strane prema velikim ušima koje su snažno izbočene. Njihov prekrasan izgled uvijek naglasi još jedan detalj, oči. Velike oči bademova oblika mogu biti zelene, zlatne ili bakrene boje, mada bijele mačke mogu imati plave ili neobične oči, jedno oko plavo i jedno oko druge boje. Krmoliki rep dugačak je kao i tijelo. Četkate ili češljete dugo krzno norveške šumske mačke jednom ili 2 puta tjedno. Ako naiđete na poteškoće, lagano ih razradite kako ne biste povrijedili mačku. Kupka je rijetko potrebna, što je dobra stvar. Naime, norveška šumska mačka posjeduje gotovo vodootporno krzno i može biti jako teško namočiti ga dovoljno za kupanje, baš kao i kod sibirske mačke. Na drugom mjestu liste najljepših dugodlakih mačaka na svijetu nalazi se britanska dugodlaka mačka. Ove prekrasne mačke jednostavno su kao plišani medvjedići. Prekrasno krzno, slatke okice i pogled koji rastapa srca. Sve se to može pripisati ovoj inteligentnoj, ali vrlo druželjubivoj britanskoj dugodlakoj mački. Njezino krzno dolazi u širokom spektru boja, iako je siva najpopularnija. Druge boje uključuju bijelu, krem i crnu. Baš kao što i samo ime kaže, ova dugodlaka mačka, odnosno njezino luksuzno krzno, zahtijeva svakodnevni tretman četkanja. U sezonama linjanja četkanje ipak zahtijeva malo dulji angažman, ali sve su to slatke obveze ako imate povlasticu da se nalazite u njezinom društvu. Društvu poznate Instagram zvijezde? Tako je, dobro ste čuli. Smoothie the Cat jedna je od mnogih ljepotica koje vladaju društvenim mrežama te se na Instagramu može pohvaliti sa 2,2 milijuna pratitelja. Ako je potražite i pogledate njezine slike, shvatit ćete zašto je to tako. Britanske dugodlake mačke jednostavno su neodoljive. Za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete koje su najljepše dugodlake mačke na svijetu. Spremni? Najljepše dugodlake mačke na svijetu su mačke pasmine Sveta Birma. I došli smo do prvog mjesta, a to pripada dugodlakoj kraljici Svetoj Birmi. Nevjerojatno simpatične i slatke mogu se pohvaliti prekrasnom dlakom.
ali oni kao da i nisu svjesni svoje ljepote, ako im nešto treba, samo će tihim i nježnim glasićem to pokušati izraziti. Birman mačka ima svenkastu dlaku srednje duljine u sijamskom uzorku, boja je tamnija na licu, ušima, nogama i repu, široku, zaobljenu glavu, na vrhu sušina srednje veličine, svijetle, plave oči koje daju slatki izraz i četiri bijela stopala kojim daju izgled da nosi male bijele rukavice. Skromne i ljubazne, ali obožavaju pažnju koju dobivaju od djece, te isto tako vole istraživati i biti uključene u ono što radite. Svakako bi bilo dobro pripaziti gdje se nalazi, pošto su na meti mnogih zaljubljenika u ova divna bića koja neće dugo razmišljati da ju prisvoje. Svaka mačka je lijepa na svoj način i svaka ima ono nešto po čemu se razlikuje od drugih. Ako već imate neku od navedenih pasmina mačaka, nadam se da uživate u druženju s njom i da sam navedenim savjetima pomogao kako održati njezino krzno na najbolji način. Ako pak razmišljate da nabavite jednu od njih, svakako je to divna odluka i podržavam vas, ali ipak htio bih da razmislite i o tome da ne kupujete, već posvojite u skloništima i raznim centrima za spašavanje novu lijepu mačku. Spasit ćete ih i uljepšati im život, a oni će vama uzvratiti velikom i neizmjernom ljubavi. U ovim hladnim danima životinje zaslužuju toplinu i vašu ljubav, a vjerujte da mnoge od njih svaki oblik dobrote cijene i više nego određeni ljudi. Ako znaš da još neke pasmine mačaka koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako podijeli komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najljepših i najodavnijih mačaka, znakova da vas mačka voli i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!